No druge zemlje Srednje i Istočne Europe nisu imale rat koji traje 5 godina, a čije su se posljedice osjećale barem još toliko. Na neki način osjećamo ih i danas. Pa ipak, tijekom ovih 30 godina Hrvatska je stvorila novi pravni okvir života i rada, niz novih institucija, integrirali smo se u globalno tržište i postali članica Europske unije. Mijenjali smo kroz godine način na koji funkcioniraju naš politički sustav i ekonomija. Promijenili smo osnove socijalne, mirovinske i zdravstvene sigurnosti. Nije naivno reći da trebamo naučiti poštivati sami sebe i ono što smo napravili želimo li više. Netko je rekao, uspjeh nije ključ sreće, sreća je ključ uspjeha. Drugim riječima, ako znate biti zadovoljni sa sobom, tek tada ćete osvijestiti što sve možete. Mi se u novinarstvu po prirodi posla moramo baviti uočavanjem problema, analizom i kritikom. No to ne znači da želimo zapaziti samo ono negativno. Mi želimo priče o uspjehu, baš kao što i želi i naši čitatelji. Ova naša konferencija povodom 30 godina samostalnosti pravi je trenutak da se prisjetimo svega što smo mijenjali, svega što smo postigli, ali i onoga što je bolje da ne ponavljamo u sljedećih 30 godina koje su pred nama. Nema potrebe da naša djeca uče ono što smo mi iskusili na svojoj koži. Hrvatski put prema samostalnosti bio je težak i zahtjevan. No godine pred nama neće biti ništa lakše ako se ne budemo već sada pripremali za svijet koji dolazi. U prvom desetljeću svoje samostalnosti Hrvatska je bila žrtva velikosrpske agresije, ali i zahvaljujući zajedništvu i snazi hrvatskog naroda, nepokolebljivosti hrvatskih braniteljima, odlučnosti predsjednika Tuđmana, te predanosti tadašnjega hrvatskog vodstva, u Domovinskom ratu, u uvjetima embarga na oružje, uspjela izgraditi vojsku, obraniti svoju slobodu i demokratski stečenu suverenost, te u konačnici osigurati međunarodno priznanje.